propustite sljedeći nogometni vikend u Crikvenici. Crikvenica Cup 2017. od 16. do 18. lipnja na Gradskom stadionu. Četvrto izdanje turnira donosi vam u tri kategorije. 1400 malih nogometaša iz četiri države. Pokrovitelji, grad Crikvenica i turistička zajednica grada žele vam da uživate u odličnom nogometu, ljepotama grada te osvježavajućem i čistom moru. Dio atmosfere jednog od najvećih nogometnih turnira Lijepe naše donosimo u specijalnoj reportaži samo na HNTV-u, mjestu gdje nogomet nije sporedna stvar.